uz moju bih, dalje je bliže. Nastavku pričamo o jednom velikom problemu koji je u našoj zemlji prisutan gotovo više od dvije decenije. To je problem posjete maloljetnika kladionicama. Dakle, veliki broj kladionica te gotovo nemoguće kontrolisanje odlaska maloljetnika u iste. Problem je kako vlasti, tako i roditelja. Prije nekoliko mjeseci usvojena je inicijativa da se dosadašnji kriteriji neophodne udaljenosti kladionica od najmanje 100 metara od vjerskih objekata i osnovnih i srednjih škola u kantonu Sarajevu poveća na 1 km. U praksi je to, čini nam se, drugačije. Da, Vlado, tako je. Potvrdit će to i primjer koji će kolege uskoro prikazati. U pitanju je peta osnovna škola u Sokolović koloni, koju od kladionice dijeli samo par metara, odnosno samo, kao što vidite na slici, jedna cesta. Vijećnik općinskog vijeća Iliđa Amel Pintolo odlučan je da riješi ovaj problem. A kako? Saznat ćemo uskoro, jer je Amel naš današnji gost. Amel, dobar vam dan i dobrodošla. Prije svega, dobar dan, odnosno dobro večer vama i vašim gledalcima. Zaista ova neka inicijativa za rješavanje problema kladionica na području općine Iliđa stara je nekih godinu dana. Naime, ja ću vam, ako dozvolite, neku hronologiju događaja. 2016. godine usvojen zakon o igrama na sreću na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, gdje u članu 90 kaže da novo otvorena uplatna mjesta moraju biti udaljena 100 metara od obrazovnih i vjerskih ustanova. Naime, oni su, usvajajući taj zakon, stavili novo otvorena uplatna mjesta. Naime, što se dešava na primjeru pete osnovne škole i niza osnovnih škola na području općine Iliđa, na području kantona Sarajevo, jedan podatak u mom prepisivanju sa Ministarstvom obrazovanja kantona Sarajevo, 38 osnovnih, 72 srednje škole i 300 kladionica, ne znam da uporedimo s pekarama, tu je to negdje. Znate, govorimo o problemu i zašto se namjenski nekako kladionice baš otvaraju na mjestima gdje su vidno maloljetnicima, djeci, odnosno učenicima osnovnih i srednjih škola. Šta se dešava? Prije godinu dana, tačno, pokrenuo sam jednu inicijativu koja će, nadam se, rezultirati da upravo ovaj termin novo otvorene kladionice zamijenimo nekim adekvatnim terminom koji će omogućiti provedbu zakona. Naime, ja sam nudio razne modalitete kroz svoje inicijative. Jedan od primjera je bio kada sam općinskoj službi koja izdaje produžetak odobrenja za rad isti u zonama gdje su kladionice posebnom komunalnom taksom koju naplaćuje općina na neki, hajmo reći, veći iznos, podignemo taj nivo koji će oni uplaćivati nama samo u cilju da ih odaljimo. Pazite, poštujući sekularnu državu, legalista, poštujem zakone. Naime, da se pitam, ja i ljudi slični meni vjerojatno ne bi ni postojali, ali svjestan zaista realnosti da one postoje, da one bilježi ogromne prihode, da posjećuju maloljetnice. Navešću vam jedan primjer. Ja sam pisao Ministarstvu financija Federacije Bosne i Hercegovine, u kojem uvažena ministrica meni odgovara na vijećničku inicijativu, kako nije bilo zabilježenih slučajeva da su zaticani maloljetnici u kladioncama. Njen podređeni, mislim, u Zenici, imam u dokumentima, naravno, kompletan ovaj, kako bih rekao, slučaj će biti predat i Ministarstvu financija i federalnom parlamentu koji se, nadam, će pokrenuti izmjene i dopune novog zakona, naravno službi općinskoj, Ministarstvu obrazovanja kantona Sarajevo, koje mislim da je bilo indolentno do sada, da je nije bilo dovoljno inicijative s te strane. I svakako, u tom jednom prijepisu sa njima, njen uposlenik inspekcija, mislim, ureda Zeničko-Dobojskog kantona, govori da su oni, nažalost, 24 prijave, mislim, upisali u 2017. godini. A ona meni u odgovorima za istu godinu govori da nije bilo zabilježeno klađenja maloljetnika. To vam govori o nekoj smetnju komunikacijama u samom ministarstvu, na državnom nivou. Ja sam prošao ovako, da se izrazim, kroz tu šumu birokratije i u biti ponudio neki modalitet koji sam malo prije rekao, da jednostavno
naplaćujemo na općini Liđa veću komunalnu taksu, a taj novac, opet, kažem, smjest na poseban konto u općinskom budžetu koji ćemo investirati u obrazovanje. Kako? Kroz programe prevencija koji će ukazivati maloljetnim licima, djeci, učenicima, sve posljedice kockanja, sve patološke neke strane te pojave i svakako pomoći tim obrazovnim institucijama da kroz takve programe i ne dolazimo do ove faze da mi moramo nekog pod prisilom udaljavati, nego da jednostavno društvo naše sazrije do tog nivoa da mi kažemo ok, nećemo se ni kockati, to je jedna patološka pojava, mi ćemo našu djecu odgajati na neki drugi način i jednostavno samim tim neposjećivanjem kladionica one gube svrhu. Opet kažem, poštujući sekularnu uređenost države Bosne i Hercegovine, poštujući zakone kao legalista, svakako tražim da se oni primjenjuju i da se mijenjaju ka boljim. Što je rekli ste, usvojena inicijativa. Jeste usvojena inicijativa na kantonalnom nivou, ona ne može, nažalost, svakako pozdravljam, neka u fokusu javnosti. Samo ova moja priča želi da stavi pred sud javnost, pred neke reflektore, taj problem, da govorimo o njemu, da ga riješimo. Svakako pozdravljam tu inicijativu, ali ona, nažalost, neće uroditi plodom sve dok se ne izmijeni ovaj federalni zakon. Ove neke ad hoc mjere koje ja predlažem u svojim inicijativama i nadam se da će općinsko vijeće svakako i službe pratiti moj rad, će biti do onog trenutka dok se promijeni zakon. U regiji su udaljenosti 200-250 metara, kod nas je 100 metara i ni ta udaljenost se ne poštuje. Kao što smo vidjeli iz primjera pete osnovne škole, ja dolazim iz naselja Sokolović Kolonija, odrastao sam u tom naselju, znam kada se počelo pojavljivati te kladionice. Kada mi govorimo o tom primjeru, mi vidimo da je tu nekih 6 metara, 7 odokativnom nekom metodom, gledajući 7 metara od kapije škole, a 70 metara od ulaza u samu školu. Znači, samim tim imamo jednu pojavu da su duhanski proizvodi u obližnim marketima zabranjeni, gdje je isto zabrano od 100 metara, a imamo 3 kladionice, evo, reda poređenja radi, imamo jednu pekaru, 2 neka marketa i 3 kladionice. Gospodine Pinto, naišli ste na neodobravanje, odnosno nerazumijevanje od nadležnih vlasti, no svakako s druge strane podržali su vas brojni građani. Tu ispred vas vidimo brojnu papirologiju, između ostalog i potpise, odnosno peticiju koju ste spravili. Naime, šta upravo ste pogodili? Ministarstvo financija, koje je na neki način direktno vezano, federalno govorimo, Ministarstvo financija entiteta Federacija Bosne i Hercegovine, ono u biti treba da predloži da se predstavničkom domu federalnog parlamenta da se to sve promijeni, ali šta mene raduje, na terenu godinu dana radeći ovo, ja sam uspio prikupiti od 14 osnovnih i srednjih škola na području općine Liđa preko 450 potpisa nastavnog osoblja, što me raduje. Znači, evo da se zahvalim ovako javno, evo pokazat ću ako može najvaš. Tu imam 450 potpisa nastavnog osoblja sa područja općine Liđa. Kada sve završim, naravno, kompletan predmet ću predati nadležnim institucijama koje ja smatram, a koji je sistem zadužio za rješavanje ovih stvari. Ono što je bitno, vijeće roditelja, odnosno koordinacija vijeća roditelja općine Liđa, i oni su najavili podršku. U ovom trenutku je formiranje, kako nova školska godina, stari saziv već dao punu podršku i novi je već obećao svakako podršku. I te dvije kategorije, vijeće roditelja koji su predstavnici roditelja naše djece i nastavno osoblje koje uči našu djecu, su meni zaista podrška da se mi borimo protiv ovog. Šta znači, neko će reći vi gasite radna mjesta, vi na neki način udarate. Ne, mi tražimo provedbu zakona zaštitu djece. Postoje mnoge druge lokacije u svim iličanskim naseljima, u svim naseljima u kantonu Sarajevo gdje naravno mogu biti otvorene kladionice, kažem, poštujući sekularno uređenje naše države. I ne vodeći se naravno ni svojim nekim stavom, ni svojim emocijama, svakako postoje mjesta gdje mogu biti kladionice i gdje ne mogu svakako. Ovo je tema koja svakako zaslužuje puno više prostora i o kojoj ćemo, nadam se, i u narednom periodu govoriti i da ćemo uskoro dobiti lijepe i pozitivne vijesti da ćete se uspjeti izboriti s ovim problemom. Mi smo, nažalost, nekako brzo došli do samog kraja emisije, stoga ćemo vam se zahvaliti na vašem gostovanju i poželjeti vam sreću u vašoj inicijativi. Hvala vama, ja ću svakako doći
ako Bog da, sa nekim pozitivnim vijestima, da vidimo dok smo stigli i svakako onaj, hvala na podršci da pričamo i otvoreno govorimo o ovom problemu koji tišti sve nas. Hvala puno. Sa nama je bio Amel Pintov, vijećnik u općinskom vijeću općine Iliđa. Govorili smo o blizini kladionica i škola. Zakon kaže 100 metara udaljenosti. Vidjeli smo na slici samo nekoliko metara od škole nalazi se kladionica. Čak i minuta.